Vrijeme je za pitanje iz publike. Što se tiče pitanja, gledao sam ovaj zakon iz 2011. iz veljače. Zapelo me za oko vezano za ovaj instrument sankcija. Taj zakon je donesen 2011. i bila su kod javnih dužnosnika predviđene sankcije pokretanja razrješenja i opoziva. To je članak 46, 47. Zašto je to? To je 2011. izbornom zakonu donešeno. Zašto je 2000? To je vlada gospođe Kosor. A 2012. je to mijenjano i stoji ukinuto. Znači, ta ključna sankcija u hrvatskom tom moralnom, već kako je, društvenom stanju, je bila po meni dosta ljekovita i čini mi se da bi to možda u budućnosti na neki drugi način, kroz neke druge modele, trebalo vratiti. Jer samo sankcije imati kroz opomenu, javnu objavu i 40.000 kuna kroz godinu dana, ok, ali mislim da je malo premalo. Pa hvala vam na tom pitanju. Zakon nije mijenjan 2012. nego je ove odredbe ukinuo naš Ustavni sud. I nije samo problem u tome što je ukinuo ove dvije sankcije. Ukinuo je i mogućnost povjerenstva da za potrebe provjere podataka iz imovinskih kartica traži podatke od banaka i drugih financijskih institucija. Dakle, odlukom Ustavnog suda kompletna svrha zakona postojanja povjerenstva je stubokom izmijenjena. Uvažavam Ustavni sud. Ono s čim se ne mogu složiti je retorika obrazloženja Ustavnog suda zašto je donio takvu odluku. Da li će se to i kada u perspektivi mijenjati, na koji način, vrlo sam skeptična prema tome, pogotovo s ovim iskustvom razloga zašto su od jednog tijela koje je 5 godina doživljavalo hvalospjeve kroz ocjenu Hrvatskog sabora o našim podnesenim izvješćima. Dakle, 5 godina vas netko hvali, priznaje rezultate, da vam ih ne može osporiti, ali kad dođe trenutak reizbora, promijeni većinu u povjerenstvu. Čisto sumnjam da će se kroz izmjene i dopune zakona vratiti jedan institut za kojeg uvijek imaju opravdanje. Ustavni sud je rekao da to nije u skladu s našim Ustavom. Međutim, kad smo kod sankcija, opomena, obustava dijela neto mjesečne plaće do 40.000 kuna i javna objava odluke povjerenstva. Moje iskustvo govori, i ta objava se zapravo smatrala najtežom sankcijom, s time se mislilo objavu primjerice u dnevnom tisku. Pa mi smo tu sankciju izrekli samo jednom i nikad više, jer je neprovediva. Čak je i ta sankcija neprovediva. Jer u zakonu nije bio definiran rok, a onda je Ustavni sud rekao, ako nema roka, šta to znači? Mogu sad ili nikad? A onda je to zapravo u praksi značilo nikad. Međutim, činjenica da su nas jako pratili mediji, što je dobro. Dakle, ovo tijelo kao poput povjerenstva nema smisla i ne treba ni postojati ako nema medija koji s jedne strane kontroliraju rad tog istog povjerenstva, s druge strane, prenose to građanima. Povjerenstvo nije institucija koja služi sama sebi, služi javnosti, prije svega javnosti. Podiže razinu osviještenosti o standardima koji se od političara, od dužnosnika očekuju. Pa je i sama javnost tog postupka, čak i kad nema sankcije, imala itekako snažan i javni i politički odjek. Najbolji primjer za to vam je predmet Tomislava Karamarka, u kojem uopće nije niti postojala mogućnost izricanja sankcije, ili predmet protiv predsjednice države u kojoj smo utvrdili došlo samo do povrede etičkih načela. Ali to ne znači da je taj raspon sankcija primjeren.